Što se tiče ovog sastanka, on se dogodio, čini mi se, 20. prosinca. Ja sam javno tjedan dana ranije najavio taj sastanak sa upravom Dinama, kada je bila dodjela nagrada za sportaša, odnosno sportašicu grada Zagreba ove godine, to je prošle godine tada. I tad sam najavio da ćemo sljedeći tjedan imati sastanak sa upravom Dinama i on se dogodio kao što sam najavio. Sastanak je bio dobar, konstruktivan, raspravili smo o različitim modelima, jedan od njih je i pravo građenja, koji ste rekli, postoji drugi, isto tako različitim modelima financiranja. Gledamo druge gradove u Hrvatskoj poput Rijeke, ali isto tako i u Europi, s obzirom na iskustva partnerstva između znači, klubova i gradova u financiranju i izgradnji takvih stadiona. Međutim, ovo što sam isto tako i rekao i ranije, gledamo modele kako da nađemo model koji neće opteretiti ni kunu gradskog proračuna. Znači, gdje neće se iz gradskog proračuna financirati rušenje starog i izgradnja novog stadiona na istom mjestu, odnosno gdje je gradsko zemljište. To je ujedno znači da je uprava kluba pristala na ono vaše uvjete iz kampanje da se pa, znači počeli smo razgovore, kažem, ti sastanci su bili konstruktivni i za sada smo se fokusirali više na ove modele zapravo financiranja i partnerstva između nogometnih klubova i grada. Možete malo više reći kako su modeli nastali, kako očekujete neki dogovor, kako će se nešto boriti? Pa kažem, gledali smo gradove poput Rijeke u Hrvatskoj, gledali smo neke druge gradove u zapadnoj Europi, ali ne bi puno o detaljima jer mislim da ti razgovori ipak trebaju biti između grada, u ovoj fazi rano, između grada i Dinama, pa ćemo onda kad dođemo do nekih opcija, kad se iskristaliziraju neke opcije, naravno o tome informirati javnost. U konačnici odluku, budući da se radi o zemljištu koje je vrijednije od milijuna kuna, donosi gradsku skupštinu grada. Sljedeći sastanak bi trebao biti krajem ovog mjeseca, da vidimo da određene neke istraživanja koje su napravljena vezano za te modele se prezentiraju, tako da imat ćemo neku dinamiku ubrzanu. Međutim, naravno, ne može se sad to riješiti odjedno preko noći, pa ipak govorimo o problemu koji je nastajao 20 godina, ako ne i duže. Ali u interesu nam je da što prije nađemo neko rješenje i da se krene sa rušenjem tog stadiona i izgradnjom novog. Tu su onda naravno i pitanja zamjenskog stadiona za vrijeme rušenja i izgradnje novog stadiona. Znači ima tu još niz pitanja koje treba otvoriti. Po toga spominje se sad stadion Sesveta, ali bi se gradio... To je jedna od opcija koja se prezentirala na sastanku, međutim ima i drugih i kažem još je rano o tome govoriti.